Za mene hadž predstavlja nešto najljepše u životu što se može doživjeti, što sam ja doživio, što sam osjetio i što sam bio na mjestu gdje je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na mjestu gdje su ashabi hodali, gdje su odigrale velike bitke u islamskoj historiji i što mogu biti ovdje gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio i hodao. Najljepši trenutak kao ovdje posjeta kabura poslanika sallallahu alejhi ve sellem, posred kabura Ebu Bekra i Omera, klanjanje u Reudi i naravno zemzem voda i sve te blagodati koje ovdje postoje, koje ne može se nigdje na drugoj strani svijeta pronaći i osjetiti. Pare za hađ sam skupio tako što sam odvajao od svojih normalno sredstava i imao sam to želju kad god pogledam na TV Medinu ili Meku, zaželim da što prije tam budem. Hvala Allahu, sad sam, Allah mi je omogućio da ovdje dođem, da osjetim tu svu ljepotu i ovog mjesta i ove države.